Infrastrukturni projekti intenzivirani su ovih dana na cijelom području naše općine. U mjesnoj zajednici Bikođe trenutno se vode radovi na sanaciji i uređenju starog puta koji je nekada povezivao Bikođe sa Puračićem, a zbog lošeg stanja i zapuštenosti ova putna komunikacija odavno se nije koristila. Prepoznajući značaj ovog putnog pravca za lokalno stanovništvo navedenih mjesnih zajednica, prije 10 dana i započeti su radovi. Sa načelnikom opštine i sa mještanima Bikođa i Puračića došli su na ideju sanacije tog puta i trenutno su radovi površinskog skidanja loših dijelova zemlje, nasipanjem krupnim kamenom, a posle ovoga će uskoro uslijediti dakle posipanje finim šljunkom, tako da će taj put biti prohodan i naravno da je to od velikog značaja za mještane kako Bikođa tako i Puračića. Skratit ćemo put za nekih 10-15 km umjesto da obilazimo okolo, tu je sad blizu. Također ovim našim mještanima koji imaju tu parcele i svoje šume omogućimo lakši pristup i za sve nas bit će daleko bolje i lakše s ovim putem. Dužina dionice koja će biti obuhvaćena ovim projektom je 1 km i 300 metara. Vrijednost projekta iznosi blizu 45.000 konvertibilnih maraka. Radovi na pomenutoj putnoj komunikaciji trenutno su zbog vremenskih uslova u fazi mirovanja. Čeka se, prema riječima Mujića, da se prvi nasipni sloj osuši kako bi se isti i nastavili. Pošto je na par mjesta na ovoj dionici puta imamo veće količine vode, morat ćemo sačekati da se to odsjedi malo put. Ima puno ružnog materijala, dakle te gline i to koja se morala iskopavati pa se nasipati ovim krupnim kamenom da bi se dakle taj put uradio kako treba i dosta kvalitetno. Zato morat ćemo još sačekati par dana da se samo to malo osuši, onda će izvođači radova nastaviti sa radom i do sredine narednog mjeseca bit će sigurno završen ovaj put. Osim ovog projekta, čija realizacija se očekuje do polovine mjeseca maja, mještani Bikođa u nedjelju 21. aprila organizuju akciju čišćenja deponije koja se nalazi između Bikođa i Prokosovića. A sve, kako je kazao Mujić, u cilju stvaranja boljih uslova i boljeg okruženja za mještane mjesne zajednice Bikođe.